U prostorijama HSP dr. Ante Starčević podružnice Bjelovar postavljen je stalni postav Domovinskog rata. Postav je idejno osmišljen po uzoru na znanstvenu monografiju Marina Sabolovića, profesora geografije i županijskog koordinatora naziva Odroslovlje hrvatskih oružanih formacija 1990. do 1996. A u izradi su sudjelovali članovi Krešimir i Miroslav Veček, Damir i Mate Močan i Nikola Pratnemer. Ja sam kolekcionar već zadnjih 7 godina i autor sam knjige Odroslovlje hrvatskih oružanih formacija. I dakle, s obzirom da imam zaista veliku zbirku, dakle, moji stranački kolege i ja odlučili smo to i negdje, dakle, ostaviti, odnosno otvoriti za javnost, tako da evo odlučili smo se na, dakle, stranačke prostorije. Stalni postav sadrži 11 službenih odora hrvatskih oružanih formacija, više od 30 službenih kapa, 8 okvira s više od 50 službenih oznaka, eksponati s radnim, prikrivnim i ratnim odorama i opremom, vitrina s izloženim beretkama postrojbi koje su sudjelovale u Domovinskom ratu, te okviri sa oznakama pripadnosti kako oružanih formacija, tako i zbornog područja Bjelovar s oznakama domicilnih postrojbi. Prostorija ima 120 kvadrata i u njoj se nalazi otprilike 11 odora, 40 službenih kapa, nešto beretki, razno raznih predmeta koje su donirali hrvatski branitelji, nešto predmeta, dakle, suprotne strane kako bi se zaokružila jel priča, i kompletan prostor prati dokumentacija, dakle, dokumentarni tekstovi i inventarizacija. Također, postav prati i tekstualni opis, kronika i povjesnic s inventarizacijom svih eksponata u postavu. Cilj ovog stalnog postava je vrlo jasan. Cilj je privući što više mladih, cilj je privući što više obrazovanih kadrova u samu stranku, a što se tiče prostorije, prostorija je, dakle, otvorena za javnost i cilj je privući što više ljudi koji će zapravo vidjeti da politika nije samo ono dnevno političko, a nekada možda i ružno i nekada možda i ne volimo čuti nešto što je vezano za politiku, a mi želimo pokazati da je politika jedan plemeniti posao. Pripreme za stalni postav su trajale mjesec dana, uključujući dobru volju i trud, dok je prikupljanje zbirke trajalo punih 7 godina. Predmeti su različitog datuma. Postav smo, kada smo slagali postav, željeli smo napraviti didaktički ispravan postav. Dakle, krenuli smo s prvim odorama policije, to su još preuzete odore milicije. Nakon toga su postavljene, dakle, prve službene odore oružanih snaga iz 1993. godine. Nakon toga već imamo gransku podjelu na, dakle, Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, Hrvatsku kopnenu vojsku i Hrvatsku ratnu mornaricu, te posebnu sastavnicu, dakle, prvi hrvatski gardijski zbor. Dakle, zaokružili smo priču o Domovinskom ratu od 90. godine do 1996. Vrlo bitan dio u stalnom postavu čine odore Hrvatske ratne mornarice, koje je zaista vrlo teško pronaći u nekom drugom postavu. Upravo u ovi tri nalaze se, dakle, zimska odora Hrvatske ratne mornarice i svečana odora, to su, dakle, ova plava, odnosno tamno plava i bijela, a pored njih zanimljivo je istaknuti dvije odore treće gardijske mornaričke počasno-posadne bojne, koja je bila u okviru prvog Hrvatskog gardijskog zbora i posebni su po tome što ih je zaista rijetko vidjeti. Specifične su upravo po tom postrojbenom obliku koji je, dakle, posložena. To je, dakle, odora koja sadrži bluzu, hlače, opasač za postroj i, dakle, postrojene čizme. Ove odore je zaista vrlo rijetko moguće negdje zavidjeti, iz razloga što su ih isključivo nosili pripadnici počasno zaštitne postrojbe, koja je služila isključivo za počasne i ceremonijalne radnje usred dočeka državnika. Vrlo bitno za naglasiti je da stalni postav je i humanitarnog karaktera. Naime, sav dobrovoljni prilog namijenjen je za školovanje djece hrvatskih branitelja, obitelji branitelja slabijeg imovinskog statusa i slično. Još jedan vrlo bitan dio stalnog postava je mala knjižnica, prigodnom povijesnom tematikom hrvatske ratne i vojne povijesti. Navedeni postav otvoren je za javnost, te ga može doći pogledati tko god želi uz prethodnu najavu.